Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Uprkos apelu misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, ali i zahtjevu probosanskih stranaka za ocjenu i poništavanje odluke o promjeni naziva ulica u Srebrenici, koji je stigao na adresu Ministarstva lokalne uprave i samouprave RS-a, osvanila je tabla u Srebrenici na kojoj piše ulica RS-a. Do danas je na tom mjestu stajala tabla na kojoj je pisalo ulica Maršala Tita. Prema odluci Skupštine općine Srebrenica, trg narodnog heroja Mihajla Bjelakovića zvaće se trg RS-a. Gradski park Srebrenice je preimenovan u park majora Koste Todorovića, a ulica Reufa Selmanagića Crnog u Dubrovačka ulica. Iako su ove table vijest od danas, došli smo do informacije i to od Čamila Durakovića, dobili smo tu potvrdu, da je ta tabla postavljena još onog dana kada je Milorad Dodik bio u Srebrenici, kada je tamo išao u posjetu. Iako niko nije znao i nije mogao sa sigurnošću potvrditi je li ovo djelo pojedinca, ta izmjena tabli, ili je to ipak djelo politike, odnosno institucija, načelnik Srebrenice Mladen Grujičić tvrdi za Face da su nazivi ulica zvanično promijenjeni i da su institucije zamijenile tablu. Juriša li sad Dodik na promjenu naziva Srebrenice? Misli li Dodik da će promjenom naziva izbrisati zločine, etničko čišćenje i genocid u Srebrenici, smape Bosne i Hercegovine, smape svijeta? Genocid se i ne zaboravlja i ne briše. Vlasti manjeg BH entiteta ulicu Maršala Tita u Srebrenici poslali su u historiju. Neodgovarani trg narodnog heroja Mihajla Bjelakovića, koji je sada trg RS-a. Gradski park Srebrenice preimenovan je u park majora Koste Todorovića, a ulica Reufa Selmanagića Crnog u Dubrovačka ulica. Javnost Bosne i Hercegovine zna da je nedavno Skupština općine Srebrenica, odnosno većina koju predvodi Mladen Grujičić, donijela odluku o izmjenama naziva ulica i trgova ovdje u Srebrenici. Ta tabla je postavljena na dan kada je Milorad Dodik i vlada entiteta Republika Srpska, kada su bili ovdje u Srebrenici zasjedali, to je na dan donošenja rezolucije u Generalnoj skupštini UN-a. Dakle, zašto je to postalo vijest danas, ja zaista ne znam, ali to je jedan improvizovani komad lima sa natpisom ulica Republike Srpske, koji je stavljen na neko mjesto, ja mislim, stub od ulične rasvjete, i to tu stoji danima. Ono što je nejasno jeste da li je table sa izmijenjenim nazivima ulica postavio pojedinac ili opštinska struktura. Na to pitanje odgovor nemaju ni Bošnjaci u Srebrenici. Ja sam poslao njegov zahtjev prema opštini da mi dostavi da li je to ta odluka, je li došla na izvršenje, očekaju odluku Ministarstva lokalne uprave i samouprave da se odluči obzirom da poslate pritužbe da je nezakonito donesena takva jedna odluka, pa sad čekam ja odluku, ali kao što sam vidio po gradu, nalaze se table sa novim nazivom ulica. U potrazi za odgovorom da li su imena ulica zvanično promijenjena, kontaktirali smo načelnika općine Srebrenica Mladena Grujičića. Poštovani načelniče Grujičiću, molim vas, jeste li slobodni za kratku telefonsku izjavu vezano za promjene naziva ulica u Srebrenici? Ukoliko ne, možete li nam potvrditi jesu li nove table postavljene po nalogu općine ili je bila ipak u pitanju akcija pojedinaca? Poštovana, po vašim pitanjima nemam šta da vam odgovorim. Vidimo se u nekom narednom periodu. Nakon nejasnog odgovora, ponovili smo pitanje i dobili jasan odgovor. Možete li nam potvrditi jesu li nazivi ulica zvanično promijenjeni? Da. Ovakva odluka nije došla preko noći. Sistemski je planirana i izvršena, a reakcije onih koji bi trebali reagovati nema. Dakle, naš plač ili naši apeli, nažalost, nam ne pomaže. Ono jedino što možemo uraditi konkretno u ovom slučaju jeste da se fokusiramo na naredne lokalne izbore, da vratimo većinu koja je dostojna ovoga grada i da poništimo tu odluku i da vratimo u pređašnje stanje. Ja drugo rješenje tog problema ne vidim. Nakon promjene naziva ulica u Srebrenici, Bošnjaci se pribojavaju da će uslijediti i inicijativa za promjenu imena grada Srebrenica. Ove politike šizofrene, genocidne, nazovite ih kako hoćete, su došle do momenta gdje žele promijeniti naziv opštine Srebrenica u neko drugo, u neki drugi naziv. Tako da nije ništa isključeno za
ove politike i ovo sumanuto vrijeme. Naredni korak je pokretanje pravnih procedura kroz koje će se sudski dokazivati povreda prava Bošnjaka u Srebrenici. Naravno, ta odluka ide u proceduru uprkos našoj žalbi prema Ministarstvu lokalne uprave i samouprave, koja će nastaviti svoj put ka Ustavnom sudu Republike Srpske, a potom kada dobijemo konačnu odluku suda ići ćemo na Ustavni sud Bosne i Hercegovine i to će ići upored. Srebrenica ostaje historijska činjenica. Genocid tamo počinjen ostaje i zauvijek će biti pravna, sudski utvrđena činjenica. Promjena imena grada neće poništiti istinu o 8372 ubijene osobe.